Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Druga godina javnog djelovanja, svezak četvrti, dio drugi, 153. poglavlje. Subota u Gerazi. Dugi su satovi dana kad se ne zna što raditi. Oni koji su s Isusom upravo ne znaju što da rade u ovu subotu, u mjestu gdje nemaju poznanstava, u kući gdje ih razlika u jeziku i običajima čini odjeljenima, kao da ne bi bile dosta židovske predrasude da ih odjele od osoblja karavane Aleksandra Mešaka. Stoga su mnogi ostali u krevetu ili dremuckaju na suncu koje grije četvrtasto prostrano dvorište kuće. To je dvorište upravo pogodno da prihvaća karavane, spojilima i prstenovima pričvršćenim o zidove ili o stupove seljačkog trijema koji je sagrađen duž sve četiri strane dvorišta s brojnim kunjušnicama sjenicama spremištima za slamu na trim stranama žene su povučene u svojim sobama ne vidi se nijedna Marcijam nalazi svoju zabavu i u zatvorenom dvorištu promatrajući što rade konjušari koji timare mazge, mijenjaju stelju, pregledavaju kopita, udaraju rasklimane potkove ili, a to njega još više zanima jer je nova stvar, zanesen promatra kako go deva rade s devama, pripravljajući već danas teret za svaku pojedinu devu da bude razmjeran živini, namještajući ga da ravno visi i kako deva poklekne i ustane da se teret može naprtiti i skinuti. Nagrađujući je zatim šakom suhih mohunja koje mi izgledaju bob i konačno dijeleći im mošnje rogača što ih i ljudi rado jedu. Marcijam je upravo zadivljen i gleda okolo s kime da podijeli svoje čuđenje ali je razočaran jer se odrasli ne zanimaju za deve. Oni se ili razgovaraju ili dremuckaju. Ide k Petru koji blažen spava na glavu na vlažno sjeno i drma ga za rukav. Petar napola otvori oči i pita, tko je, tko me traži? Ja, dođi da vidiš deve. Pusti me da spavam, Vidio sam ih toliko, ružne životinje. Dječak ide Mateju koji pravi račune, jer je on blagajnik na ovom putovanju. Bio sam kod deva, znaš, poklecaju kao ljudi, a u hodu izgledaju lađe ljuljajući se gore dolje. Jedu kao ovce, znaš, jesi li ih vidio? Matej, koji je izgubio nit računa radi prekida, Odgovara jedan suhi jesam i vraća se svojem novcu. Drugo razočaranje. Marcija m gleda okolo, evo šimu na revnitelja i jude tadeja gdje razgovaraju. Kako su lijepe deve i kako su dobre? Naprtili su ih i rasprtili, a one polegle na zemlju da se čovjek ne muči. Zatim su jele rogače. I ljudi su ih jeli. Ja bih rado, ali ne znam pitati. Dođi ti i uhvati Šimuna za ruku. Ovaj zaduben u mirnu raspravu sa Tadejem odgovori rastreseno. Da, dragi, idi, idi, pazi da ti se što ne dogodi. Marcijam ga gleda začuđen. Šimun je odgovorio, ali ne na pitanje. Marcijam skoro plače. Udaljuje se žalostan i ide se nasloniti na jedan stup. Isus izlazi iz sobe i gleda ga namrgođena i osamljena. Ide k dječaku i stavlja mu ruku na glavu. Što radiš posve sam i žalostan? Nitko mi ne da važnosti. Što bi ti htio od drugih? Ništa, govorio sam o devama, lijepe su, sviđaju mi se. Biti na njima mora biti kao da si u lađi, jedu rogače, a i ljudi. I ti bi htio da uzjašiš i da jedeš rogače. Dođi, idemo k devama. Isus ga uhvati za ruku i ide s dječakom koji se sav razvedrio do dna dvorišta usmjeri se ravno prema goniću deva i pozdravlja ga s so osmijehom. Ovaj se nakloni i nastavi gledati svoju živinu kojoj namješta oglavak i uređuje uzde. Čovječe, razumiješ li me? Da, gospodine, ima dvadeset godina da vas poznam. Ovaj dječak ima jednu veliku želju. Uzači na deve, jednu malu želju jesti rogače. I Isus se življe osmijehne. Tvoj sin? Nemam djece, nisam oženjen. Ti, tako lijep i jak, nisi našao žene. Nisam je tražio. Nisi osjetio volju za ženom? Ne, nikada. Čovjek ga gleda preneražen. Zatim kaže. Ja devet sinova u ishilu. Idem jednome, sine. Idem k drugome, sine. I tako uvijek. Ljubiš li svoje sinove? Moja krv, ali posao težak. Ja ovdje, oni tamo, daleko. Ali za njihov kruh razumiješ li? Razumijem. Onda možeš razumjeti dječaka koji bi htio uzjašiti devu i jesti rugača. Da, dođi. Strah? Ne? Bravo. Lijep dječak. I ja imam takvoga. Jedan je takav, tako crn. Uhvati ovdje. Drži čvrsto. Te mu postavi ruku na neobičnu dršku na prednjoj strani sedla. Sad se penjem ja, a deva, ustaj, nemaj straha, eh? Čovjek se popne na visoko sedlo i podbode devu koja poslušno ustaje oglašujući se jako. Marcijam se sretan smije, toliko sretniji jer mu je gonić gurnuo u usta velik rugač. Čovjek uputi devu da dvorištem hoda, zatim u galop. Zatim, kad vidi da se Marcijam ne plaši, poviće nešto svome drugu, a ovaj otvori golema vrata koja su na stražnjoj strani dvorišta i deva iščezne sa svojim teretom prema zelenim poljima. Isus se vraća prema kući i ulazi u prostranu sobu gdje su žene. Osmjehuje se toliko da ga Marija pita, što imaš, sine moj, da si toliko sretan? Imam sreću marcijama koji galopira na devi. Dođite van da ga vidimo na povratku. I evo ih svih u dvorištu gdje sjede kod pojla. Apostoli koji ne spavaju dolaze blizu. Oni koji su bili na prozorima visokih soba gledaju dolje, vide i dolaze također i oni sa svojim visokim i mladenačkim glasovima jer su to glasovi ivana i jakova da probude petra i andriju i prodrmaju Mateja. sad su svi na okupu jer dolazi i ivan iz zendora s dvojicom učenika ali gdje je marcijam da ga ne vidim pita petar šeta se na devi Nitko ga od vas nije slušao. Ja sam ga vidio žalosna, pa sam se pobrinuo. Petar, Matej i Šimon se prisjećaju. Ah da, govorio o devama i o rogačima, ali meni se spavalo. Ja sam morao srediti račune da ti mogu dati izvještaj koliko smo primili od Gerazenaca i koliko sam dao milostinje a ja sam razgovarao o vjeri s tvojim bratićem. Ne smeta, pobrinuo sam se ja, međutim vam prigodimice kažem da i baviti se igrom djeteta znači ljubav. Ali sada govorimo o drugom. Vani je grad sav u svetkovini. O našoj suboti nema spomena osim općeg veselja. Onda je bolje da ostanemo ovdje unutra. Lakše nas mogu naći ako hoće. Znadu gdje smo. Evo Aleksandra gdje nadzire svoje deve. Sad ću mu reći da jedne nema po mojoj krivnji. I Isus hitro ide prema trgovcu i govori mu. Vraćaju se skupa. Trgovac kaže, vrlo dobro, zabavit će se, a šetnja na suncu činit će joj dobro. Možeš biti siguran da će čovjek s njome dobro postupati. Kalip je vrijedan čovjek. A kao uzvrat za šetnju, molim te da mi nešto kažeš. Noćas sam mislio na tvoje riječi, na one koje sam čuo u ramotu, što si ih razmijenio s onom ženom i na jučerašnje riječi. Jučer mi se činilo kao da se penjem na visoko brdo poput brda u krajevima gdje živim, koja imaju vrh upravo u oblacima. Ti si išao gore, gore, gore. Činilo mi se kao da te nosi orao sa našeg najvišeg brda, koji je prvo izronio iz potopa. Sve sam stvari vidio nove, nikad zamišljane, sve od svjetla. I razumio sam ih. Zatim su mi se pomiješale. Reci ih opet, što da rečem? Ali ne znam. Sve je bilo lijepo što si govorio da će biti u nebu. Shvatio sam da će se tamo ljubiti na drugi način, a ipak jednako. Na primjer, nećemo imati sadašnje brige ili bit ćemo svi za jednoga i jedan za sve, kao da bismo bili jedna sama obitelj. Govorim li loše? Ne, da pače bit ćemo jedna obitelj sa živima. Duše nisu rastavljene smrću. Govorim o pravednima. Oni sačinjavaju veliku obitelj. Zamisli velik hram u kojem bi bili oni koji se klanjaju i mole i oni koji rade. Prvi mole za one koji rade, a drugi rade za one koji mole. Mi se trudimo na zemlji, a oni nas pomažu svojim molitvama tako je s dušama ali mi moramo prikazati svoje patnje za njihov mir to je lanac koji se nekida to je ljubav koja spaja one koji su umrli s onima koji žive a oni koji žive moraju biti dobri da se mogu sjediniti s onima koji su umrli i koji čeznu da budemo s njima Sintiha učini neku nehotičnu krijetnju koju odmah suspregne. Ali Isus to vidi i poziva je da izađe iz suspregnutosti koja je ženi prirođena. Mislila sam. Ima više dana da mislim i ako moram reći istinu to me zbunjuje. Jer mi se čini da vjerovati u tvoj raj znači zauvijek izgubiti svoju majku i svoje sestre. I plačni uzdisaj razbije Sintihin glas koji se zaustavi da ne zaplače. Koja je to misao što te toliko zbunjuje? Sad ja vjerujem u te, a svoju majku ne mogu zamisliti drugčije nego kao poganku. Bila je dobra, ah tako dobra, isto tako sestre, malena i smena, bila je najbolje stvorenje koje je zemlja nosila ali su bile poganke. Sad ja, dok sam bila kao i one, mislila sam na had i govorila sastaćemo se. Sad nema više hada, postoji tvoj raj, nebesko kraljevstvo za one koji su u pravednosti služili pravom Bogu. A one siromašne duše nisu krive što su se rodile grkinje. Nijedan izraelski svećenik nije došao reći pravi bog je naš bog. I onda njihove kreposti ništa. Njihove patnje ništa. Zar vječna tama, vječno odvojenje od mene? Velim ti, to je muka. Čini mi se kao da sam ih se odrekla, oprosti gospodine, ja plaćem. I poklekne plaćući upravo očajnički. Aleksandar Mešak veli, evo, ja sam mislio da postavši pravednik ne bih više nikada našao oca, majku, braću, prijatelje. Isus polaže prste na crnomanjastu sintihinu glavu i kaže, krivnja postaje kad se upoznavši istinu ostaje u bludnji, a ne kad se živi u uvjerenju da se posjeduje istina a nijedan glas nije došao da kaže, ovo je istina što ja donosim. Ostavite vaša čudovišta za ovu istinu i imat ćete nebo. Bog je pravedan. Zar bi ti htjela da ne nagradi krepost koja je izrasla posve sama u pokvarenosti poganskog svijeta? Budi mirna, kćeri. Ali istočni grijeh, ali neprikladno štovanja, ali Izašlo bi iz usta kakvog Izraelca da porazi ožalošćenu Sintihinu dušu da Isus nije jednom gestom naložio mir. On kaže, istočni grijeh je zajednički svima, Izraelcima i neizraelcima. Nije svojstven samo poganima, a pogansko štovanje bit će grešno od onog časa kad bude raširen zakon Kristov krepost će uvijek biti krepost u očima Božim. A po mojem sjedinjenju s ocem, ja vam kažem, a kažem vam i u svoje ime, prevodeći na najsvetiju misao da su mnogostruki putovi Božjega milosrđa. Svi su usmjereni da donose radost kreposnima, tako da će biti dokinute sve prepreke od dušeg duši, i bit će mir onima koji su mir zaslužili. Ne samo to. Velim za budućnost oni koji uvjereni da žive u istini budu slijedili vjeru otaca na pravedan i svet način neće biti krivo gledani ni kažnjeni od Boga. Zločaje i zla volja promišljeno odbaciti poznatu istinu, a najveća je zloča odbaciti objavljenu istinu i napadati je. A življenje u grijehu je ono što će u vječnosti razdvajati duše pravednih od duša grešnika. Podigni sin potištenu dušu. Ove turobnosti jesu paklena navala i srđbe koju Sotona gaji protiv tebe, jer si za njega plijen što ga je zauvijek izgubio. Hada nema, postoji moj raj, ali raj nije uzrok boli, nego radosti. Nijedna istina ne smije biti uzrok turobnosti i smutnje, nego naprotiv mora biti snaga da se sve više vjeruje, i to s vedrom sigurnošću. Ali ti mi uvijek reci svoje razloge, ja hoću da ti imaš svjetlost sigurnu i čvrstu poput sunčane svjetlosti. Sintiha mu uvijek na koljenima prihvati ruku i poljubi. Krkr, glas goniča koji daje razumjeti da deva prelazi iz galopa u hod, ne praveći buku po gustoj travi koja je izvan stražnjih vratiju što ih jedan sluga odmah otvara. I Marcijam se sretan vraća, crven od trke, malen čovječić, podignut na visoku grbu smije se mašući rukama, dok deva poklekne, te on ispuzne dolje sa čudnovatog sedla, milujući crnu devu. Zatim trči prema Isusu vičući, kako je lijepo, na ovakvim životinjama došli su mudraci s istoka da ti se poklone. Ja ću poći na njima propovjedati posvuda. Svijet izgleda veći gledan od ozgo i on zove Dođite, dođite vi koji znadete radosnu vijest. Oh, znaš li, i onaj čovjek je treba, i ti trgovče također, i svi tvoji sluge, koliko naroda čeka i umire, a da je ne mogu imati. Više naroda nego li pjeska u rijeci, svi bez tebe, Isuse. Oh, učini da je izgovoriš svima i priljubi se k Isusu obokove glavom uzgor a Isus se sagne i poljubi ga obećavajući. Ti ćeš vidjeti gdje se navješćuje kraljevstvo Božje u krajeve dalje od Rima. Jesi li zadovoljan? Ja jesam, zatim ću doći k tebi. Evo te pozna ovo, ono i ono drugo mjesto. Onda ću znati imena onih dalekih zemalja. A što ćeš mi ti reći? Reći ću ti, dođi mali Marcijame, imaj po jednu krunu za svako mjesto u kojem si propovjedao i zatim dođi u vamo uz moj bok kao onoga dana u Gerazi i odmaraj se od svojih napora, jer si bio vjeran sluga, pa je sada pravedno da budeš blažen u mojem kraljevstvu.